javilo nam se više igrača koji su nam potvrdili da oni u tom periodu nisu niti pristupili ulazu u taj hotel. Znači da konkretno neki od njih ne znaju gdje se taj hotel nalazi. Što je po nama stvarno nažalost činjenica, poražavajuća, jer to stvarno otvara mnoga pitanja. Prvo pitanje koje otvara je pitanje istrage DORH-a koja je obavila tada kad smo mi prije 4 mjeseca izjavili ove podatke, odnosno iznijeli u javnost ove podatke da je smještaj za nekakvih 15 igrača u vremenskom periodu od niti 48 dana plaćeno preko 500.000 kuna, to je točnije 505.000 kuna, što znači da smo mi plaćali dan 10.000 kuna, evo kao što sad znamo i vidimo, neki od tih igrača čak nisu ni bili. Kako bi vas konkretno uputili na konkretan kriminal? Znači ovdje imamo termin dolaska igrača Kevona Harrisa, ne želim, kažem, više igrača se prijavilo, a ne želim s imenima izlaziti u javnost. Želim da se ova istraga i ovo sve bazira konkretno na mom imenu, jer ja sam taj koji sam pozvao igrače, ja sam taj koji je doznao tu informaciju, tako da igrači u ovoj priči stvarno nisu ništa krivi. I zbog toga i radimo u presicu na neki način da zaštitimo igrače košarkaškog kluba Zadar, jer mislim da su oni od kolatera nažalost. Znači, igrač Kevon Harris je došao u košarkaški klub Zadar 27.8. Otišao je iz košarkaškog kluba Zadar 8.10. 4.9. Košarkaški klub Zadar je krenio na pripreme u Poreč, u hotel Valmar. I tu vidite da je gospodin Kevon Harris. Evo ga. Znači, Kevon Harris imamo jedan račun od 3.9. do 9.9. I imamo ga ovdje, Kevon Harris. Još jedan dan. 6.9. to je jedan dan. Znači, evo ovdje piše Kevon Harris. 3.9. 9.9. A u isto to vrijeme, od 27.8. do 14.9. Kevin Harris je navodno boravio u hotelu za dar Ormana Sina od 27.8. do 14.9. A na pripremama u Poreču u Valmaru je bio u 3.9. do 9.9. I još jedna zanimljiva situacija. Kevin Harris full board, znači puni pansion, doručak, ručak, večera, u hotelu 5 zvjezdica sa unutarnjim bazenom i sa svime, plaćena je njegova soba 748 kuna i 97 lipa, a u isto to vrijeme polupansion, samo sa doručkom, pitanje kakvim, Kevin Harris je boravio u hotelu za dar za 1875 kuna. Hotel 4 zvjezdice. Znači, hotel 5 zvjezdica 750 kuna, hotel 4 zvjezdice 2000 kuna sa PDV-om u isto vrijeme. Jer između ostalo je ovaj iznos, što sam i na sjednici gradskog vijeća pokazao, a to je iznos za našeg kadeta, dečka 16 godina koji spava u Čačkom domu za 600 kuna mjesečno, za njega je plaćena iznos od 71.000 kuna i 440.000 kuna za 38 dana. Ali ono, sve, kažem, od čega sam krenio dalje istraživati, to su svi ovi računi. Znači, to je iznos od 500.000 kuna. Meni jednostavno nije jasno kako neko u Dalmaciji može platiti taj pojedinačan iznos 81.000 kuna, da nije onaj dalmatinski, ajmo reći, ima ti što se njemu proradi, da nije pitao bar 1% popusta. Znači, niti jednom računu nemamo rabata, nemamo popusta. Plaćali smo 505.000 kuna bez da smo tom gospodinu, odnosno vlasniku hotela, njega zatražili bilo kakav rabat. I to mi je bio jedan od najvećih dokaza da je tu počinjen kriminal. Kako smo dobili sva ova saznanja od više igrača koji su nam se javili jučer i kako smo ih htjeli zaštititi, u ovoj cijeloj priči, ja sam osobno jutro se otišao na policiju
Tražio sam sastanak sa gospodinom Tomislavom Škarom, koji je načelnik za gospodarski kriminal, i tražio sam sastanak u isto vrijeme sa gospodinom Filipovićem, koji je načelnik općenito krim policije, da me prime, da je pred njima iznesena ova saznanja, pošto je moja odgovornost i kazneno djelo u jednu ruku je, ako imaš saznanje o kaznenim djelima, da ih moraš na neki način prijaviti. I ponukan time, sam jutros bio u policijskoj postaji i zbog toga sam se zvao, kako bi prijavio taj kriminal. No, međutim, gospodin Škara je na godišnje, gospodin Filipović me spustio na nekakvu, na gospođu službenicu, od koje ja nemam ništa, ali mislim da, pošto je DORH i odjel za gospodarski kriminalitet zadarske policijske uprave već radio izvide, i taj DORH je donio odluku da ovdje nema ništa sporno. I danas kad sam tražio sastanak sa čelnim ljudima tih institucija, oni su me spustili na nekakvu službenicu koju sam ja zahvalio, rekao, gospođo, ja stvarno mislim, nakon što je prva istraga napravljena traljavo, što moram reći ovdje, ja stvarno ove podatke ne želim iznijeti vama, ja u 12 sati ću sad pred konferenciju i hoću izdati pred javnost. Takav način i takav pristup koji sam jutros dobio meni aludira da su i oni svjesni da je prva istraga napravljena traljavo, aljkavo. I na neki način stvara se sumnja da se tu zapravo nekoga štiti. Dan prije sjednice gradskog vijeća, gradonačelnik Dukić, pročelnik Mijodović su zahvalili prijašnjoj upravi koju smo mi smijenili upravo zbog ovih saznanja. Članovi HDZ-a su bili također skupa s nama članovi nadzornog odbora i itekako su bili upoznati sa ovim računima. Jer sam ja, imam dokaz u mobitelu, putem maila i mail korespondencije sa direktorom, više puta postavljao pitanje zašto smo plaćali ovoliko ove račune. Jasno mi je, bavim se turizmom, znam da je 8. mjesec dosta nezgodan i ako na neki način dođeš da nemaš organiziran smještaj, da jako teško možeš naći, jel, pošto su kapaciteti popunjeni, ali nije mi jasno zašto su 9. mjesec ti igrači nisu preselili u nekakve apartmane, pa ti danas možeš za 5000 kuna naći vilu s bazenom u Crnom, u bilo kojem mjestu u koji su pa čak i mjesni odbori kožni, Crno, Petrčane, za 5000 kuna mjesečno u 9. mjesecu možeš smjestiti igrače. Znači njima jednostavno ušteda, ne ušteda, nego jednostavno nekako normalno, logično, realno poslovanje je bilo prehrano